kratko predstaviti i svakog od njih pozivam da kad dobije riječ da slobodno i nešto više kaže o sebi, projektu ili tvrtci koju predstavlja i tako dalje. Hoćemo baviti s dva moderatora, što je pomalo neobično, evo mi smo se ovako rasporedili, ja i Aron, s dvije strane panela, da ih možemo stisnuti pitanjima i figurativno i stvarno. Do mene je Alojzije Jukić iz Kompinga i IoT.net Adrije, zatim Tomislav Tipurić iz Microsofta, zatim Miroslav Kantolić iz Ericssona Nikole Tesle, Vlado Struk sa Fera, Jerko Dumanić, HT Hrvatski Telekom i Predrag Pejić iz Grape Bikesa. I na kraju Aron, kolega komoderator iz Baga. IoT, gdje smo trenutno i što možemo očekivati? Evo, krenimo od Alojza, koji mi je najbliži sa jednim ovako vrlo općenitim pitanjem. A kolege se u bilo kom trenutku mogu nadovezati ili bilo šta dodati. Ne moraju čekati izravno postavljeno pitanje. Pa evo nas u Capital centru, tu smo, znači lokaciju znamo. Što se tiče IoT-a, gdje smo? Pa mislim da je bio dobar uvod, znači koji je Ivan Maglić napravio od Gartnera i pozicionirao i krivulju i sve ostalo i gledati ju kako izgleda i naravno tražiti sebe, razmišljati gdje se nalaziš u toj krivulji sa onim što želiš ponuditi. S moje strane smatram da ulazimo u zrelo razdoblje, znači u fazu kada ima smisla ulaziti u produkciju sa IoT-em, da ima dovoljno rješenja koje se mogu ponuditi, da ima dovoljno alternativa, isto ja bih rekao. Komping kao investitor u IoT, znači putem IoT.net Adria firme, danas ima pokrivenost tržišta, znači Hrvatske kao nacionalni operater sa 60% teritorija i otprilike slično i stanovništva. I sa ugovorenim lokacijama mi očekujemo do kraja godine praktično imati 90-95% pokrivenosti teritorija Hrvatske i stanovništva Hrvatske, što nam daje mogućnost implementacije različitih rješenja u različitim industrijama, znači svi oni grafikoni koji su pokazivali primjene, znači iskoristivost TCO ili ROI, znači u cijeloj priči je nešto što ćemo moći i konkretno realno pokazati. S druge strane, kod nas nema kalkuliranja, znači mi znamo što nudimo mrežu koja je samo Sigfox mreža, nemamo kockanja da li nešto imamo pa to trebamo iskoristiti, kada ćemo investirati u sljedeće, da li neka druga tehnologija dolazi, znači mi smo odlučili kocku staviti na Sigfox i tu vjerujemo da možemo ponuditi dobra, kvalitetna, cjenovno prihvatljiva, jednostavna rješenja i ući u masovnu eksploataciju IoT-a u Hrvatskoj. Ok, hvala. Jerko, kao predstavnik drugog velikog provajdera, želiš li nešto nadopuniti ili dodati? Pa ja bih rekao da je IoT isto tako dosta zrelo tržište u Hrvatskoj. Mi kad gledamo projekte koje mi radimo ovdje u Hrvatskoj i kad gledamo što naše članice grupe unutar DT grupacije rade, vidimo da u relativnim omjerima imamo puno više projekata, u stvari duplo više projekata koji se događaju na ovim prostorima nego u ostalih 15 zemalja u Europi. I to je jedna činjenica na koju smo dosta ponosni u HT-u. Što se tiče samih tehnologija, evo, čuli ste i prije, postoji Sigfox, postoji LoRa, postoji Narrowband IoT, i HT i Deutsche Telekom grupa, i ne samo Deutsche Telekom grupa, nego svi telekom operateri se klade na Narrowband IoT iz jednostavnog razloga što mi kao telekomi ne smijemo si dopustiti da radimo, da pružamo ovakvu uslugu u nelicenciranim spektrumima, gdje danas će možda usluga raditi, a sutra sa masovnim povećanjem broja IoT uređaja možda i neće raditi, zato što će dolaziti do zagušenja i sličnih problema. Tako da evo, mi smo se odlučili na Narrowband IoT uslugu koja je vrlo jednostavno primjenjiva u našoj mreži. Mi je jednostavno sa
softverskim upgradeom možemo podignuti mrežu na 100% teritorija Hrvatske. I što još reći na tu temu, Narrowband IoT je također dio licenciranog spektruma, što znači da je jedina tehnologija koja može garantirati nekakve quality of service. I sad onim korisnicima koje je bitna kvaliteta, quality service u primjeni IoT-a, mislim da će to biti naša populacija, a kao što smo vidjeli prije iz ovih prezentacija, mislim da i Sigfox i LoRa također imaju svoje niše koje će jako dobro popunjavati. Ok. Koliko mogu protumačiti, koliko sam ja shvatio i koliko mogu protumačiti svu tu tehnologiju i kratice koje se spominju publici, kad kažemo LP1, mislimo na Low Powered Wide Area Network, znači na mrežu, široku mrežu, tipa poput interneta, koja se koristi low powered device-ima, znači uređajima koji koriste malo energije. Sad tu imamo nekoliko tehnologija kojih smo predstavnike neke čuli na keynote-u i na predavanjima prije, neke ćemo čuti na predavanjima u popodnevnom dijelu, ali imamo znači Narrowband koji se temelji, ispravite me slobodno ako ja nešto krivo kažem jer ja govorim djelomično iz perspektive publike, Narrowband koji se temelji na nadogradnji baznih stanica telekom operatera. Zatim imamo Sigfoxovu tehnologiju koja se temelji na vlastitim baznim stanicama. I imamo LoRaWAN koji je nekakav, ako sam ja to dobro shvatio, open source ili polu open source. Jesam to točno rekao? Možda me vi, kolega Sfera, Vlado Sruk, želite ispraviti? Pa manje više odlično. Možda malo detaljnije i tehnički kvalitetniju. Da, može. Evo ja bih možda za početak, tu smo puno puta čuli da je to zdrava tehnologija. Ja bih to probao opisati sada nakon ovih uvodnih predavanja koje je publika vidjela. Najprije sam mislio reći da je IoT danas nekakav adolescent, ali nakon ovih predavanja mislim da ste uvjereni da je IoT danas nekakav apsolvent koji ima jako veliku perspektivu, znači koja se očekuje da se još razvije, da sve što eventualno su naglašeni problemi o kojima ćemo ovdje najvjerojatnije još malo prodiskutirati, da ih možemo popraviti i da je to uz ova sva ulaganja nešto što ne možemo nikako izbjeći. Što se tiče ovih samih tehnologija komunikacijskih koje ste rekli, znači low power wireless je jako bitan zato jer u IoT-u ako imamo milijarde uređaja onda potrošnja je nešto na što posebno moramo misliti i da ove izvedbe razne koje su još uvijek nisu standardizirane. Evo vidjeli smo od kolege znači da su oni klade na jednu tehnologiju, imamo dosta drugo njih koji su nam još u nekakvom opticaju, ali definitivno je to nešto što će nam pružiti sa ovakvom razvojem mogućnosti da primjenjimo onu tehnologiju povezivanja koja nam je najprimjenjivija za dani problem. Znači što se tiče širine pojasa, što se tiče dosega i ostalih elemenata. Možete li možete dati primjere neke gdje bi bila bolja neka tehnologija, jedna od druga, treća od tih nabrojanih? Evo, znači, ako imamo nešto blisko, možemo koristiti low power Bluetooth. Znači, ako imamo unutar nekakvog industrijskog postrojenja ili nekakvog uređaja gdje možemo zadovoljiti udaljenost ili nekakve elemente, možemo koristiti, na primjer, tu tehnologiju. Zatim možemo koristiti tehnologije koje su nam na raspolaganju za wide area, znači gdje možemo dobiti signal, recimo, niže od 300 bita pa do 50 kilobita, recimo na udaljenost od 20 km. Sve ovisi o primjeni aplikacije. Znači, da li to radimo na nekakvom poljoprivrednom polju, da li radimo unutar grada, moramo odabrati ono što nam je najekonomičnije i naravno paziti na to da je to održivo kroz godine, jer očekujemo da dulji životni vijek naše investicije i za korisnika i za samog čovjeka koji to izrađuje. Dobro, znači po vašem ima mjesta na tržištu za sve nabrane tehnologije. Ja mislim da mjesta ima još uvijek za sve. Definitivno će one konvergirati malo. To nam se događa svuda. Standardizacija je nešto što nas još uvijek čeka da velimo, to je prevladalo.
Ok? Predrag, ti dolaziš iz Grape Bikesa, znači iz kompanije za koju vjerujem da su svi u publici čuli, koja je nekakav spin-off Rimac automobila i koja radi električne bicikle. E sad, ti si nekakav, znači nisi krajnji korisnik, tvoja kompanija nije krajnji korisnik, nego implementator IoT tehnologije. Zašto i kako vi koristite ili planirate koristiti IoT? Evo, Grape trenutno razvija jednu, ajmo reći, pametnu platformu koja će se ugrađivati na neke naše buduće modele koji neće nužno biti vezani isključivo za bicikle, nego i za neka druga laka električna vozila. Majka kompanija Rimac automobile razvijaju nešto slično, međutim više za automotive segment. Mi smo se više neko nametnuli u ovoj sferi industrijskih rješenja. Sad smo tu spomenuli razne dobne uzraste i povezali ih sa IoT-em od adolescenta do nekih bebe, do pubertetlije i tako dalje. Mislim da je IoT nešto što je u principu tek u nekim počecima. Naime, tehnologije, dosta smo mi udaljeni sad od nekih masovnih stvari. Naveo bi za primjer da je jedan, mislim, njemački proizvođač hardvera pokušao jednom dijelu Njemačke implementirati neki IoT uređaj koji je bio temeljen na nekim 2G modemima koji su vis-a-vis lošeg firmera koji su Kinezi unutra spržili, srušili pola ove mreže lokalnog njemačkog operatera. Znači, ima tu još nekakvih primjena i nekakvih izazova s tehničke strane koji se moraju riješiti da bi IoT zaživio u onoj sferi o kojima mi danas ovdje pričamo. Bez daljnjega, to će se dogoditi u nekoj bližoj budućnosti, sad hoće li to biti za 2-3 godine, ne znam. Kratko, Grape Bikes, mi smo, kad smo kretali u razvoj te platforme prije negdje godinu i pol, tada su postojale na tržištu i tad je bilo Lore, i tad je bilo Sigfoxa, i tad je bilo svih ovih LP1 rješenja. Mi smo se prvenstveno odlučili za znači neko 3G ili LTE rješenje koje je konstantno spojeno na internet koristeći embedded SIM tehnologiju i tu smo u partnerstvu sa Hrvatskim Telekom i samim tim i Deutsche Telekom koji nam omogućuju da imamo quality of service na razini zemalja na kojima smo mi to dogovorili. Što je nama bitno, vis-a-vis količine podataka gdje nam Sigfox i LoRa u ovom trenutku ne bi igrali neku veliku ulogu, ali bez daljnjega i appliance i za Sigfox i za LoRu postoji u nekim bežičnim senzorskim mrežama, nečim što troši malo ili što troši puno. Ono čega se nismo isto ovdje spomenuli, a bitno je, ako će svi ti uređaji biti napajani iz nekih baterija, recimo litij-ionskih ćelija, ćelija jednostavno na tržištu nema danas. Znači, vi danas da krenete razvijati neku tvornicu koja treba proizvoditi ćelije, jednostavno treba nekoliko godina da ona zaživi u svom punom produkcijskom kapacitetu, a uz rast tržišta električnih vozila sve teže i teže će se dolaziti do tako nekih resursa. Šta konkretno mjerite na biciklu? Mjerimo podatke iz samog motora i same baterije, iz nekakvih senzorike koje interpretiramo na neki način koji bi krajnjem korisniku bio koristan i to spremamo dijelom i na cloud. Neki dio signal processinga se odvija sad na samoj lokalnoj platformi. Većina podataka se sprema na cloud koji kasnije onda prezentiramo korisniku u nekom obliku koje je njemu to već. Ali znači to je samo prikupljanje podataka jednosmjerno, nema nazad. Ima i povratni znači, smjer. ima i povratni smjer, znači mogu se nadati da će biti jednog dana autopilot na biciklu, tako da... Otprilike. Da. Sve će biti auto, ne mora čovjek ništa raditi, samo će se sjesti, neko će živjeti život umjesto njega. Dobro. Ok. Miroslave, kao predstavnik još jedne tehnički vrlo snažne firme, možete li vi nešto reći, nekakav možda svoj pogled o različitosti tih tehnologija, prednosti jedne, druge, treće i kako vi u Ericssonu gledate na to? Pa evo, prije svega želim vas sve pozdraviti u svoje osobno ime i kompanije. Ja bih se vratio čak na ono vaše prvo pitanje gdje smo sa IoT-em. Kad sam počeo raditi, doduše sad to već možemo reći da je bilo prilično davno, imao sam priliku početkom 2000-ih vidjeti prototip Connected frižidera u Štokholmu. Ako uzmemo u obzir da je to bilo vrijeme crno-bijelih ekrana na mobitelima, onda to izgleda poprilično futuristički. Jer danas nam to izgleda onako sasvim ok i
ovo što kaže, možda će on misliti umjesto nas puno toga u budućnosti, iako o tome bi isto mogli diskutirati. Čuli smo danas iz prezentacija da je IoT globalno stvarno tu. Ne možemo reći da je to još povoj, je to još početak, ali ima vrlo konkretnih slučajeva, ima vrlo konkretnih primjena. Dakako da svaka od njih mora imati svoj, ajmo reći, taj business case, poslovni slučaj koji opravdava njega i tu će se tek, ja mislim, razvijati stvari. A one će se početi razvijati intenzivnije kad taj economy of scale dođe do izražaja. I u principu mislim da je ključ uspjeha cijele tehnologije kao takve, ali rekao bih više i industrije upravo u stvaranju preduvjeta da se do toga dođe. Ako govorimo o tehnologijama, složio bi se sa sugovornicima da vrlo vjerojatno će sve ove tehnologije u određenom opsegu imati svoje tržište, ali sam želio samo podsjetiti na jednu činjenicu da Ericsson pred skoro 10 godina krenuo sa kampanjom Network Society, tako smo je bili nazvali korporativno, i tada smo predvidjeli 50 milijardi povezanih uređaja do ne znam koje godine. Sad je to irelevantno, je li to 20, 25, 27, ali veseli da su svi u principu danas koji su prezentirali pričali o sumjerljivim brojkama. Znači govorimo o milijardama connected device-a, a samim time onda moramo uzeti u obzir preko kojih tehnologija to objektivno možemo ostvariti i tu stav Ericssona je jasan i mislim da ne treba ga posebno naglašavati, da ja ne bih rekao da se kladimo, mi se obično ne kladimo, nego mi čvrsto vjerujemo u tehnologije kao što su Narrowband IoT, KTM i 5G, jer samim time osiguravamo onaj ekosustav za ove milijarde connected device o kojima sam pričao. Iz razloga koji su već kolega rekli, ne bih puno ponavljao, ali sasvim sigurno standardizacija, licencirani spektar i quality of service su te koje će nositi cijelu priču. Ok. Tomislav, ti si još ostao jedini koji nije dobio riječ, pa evo možeš ti. Što je jako zanimljivo, jel, s obzirom kako to inače funkcionira. Htio sam stvarno kolege pustiti, pogotovo kad se tiče ovog dijela networkinga gdje Microsoft, kao što čuli ste i Marka Tora, mi tu nemamo nikakav svoj interes, ajmo to tako reći. Mi radimo sa svim i kako god podatak dođe, mi ćemo s njim nešto znati napraviti. To je ono što je nama važno. Ja inače u svom svakodnevnom standardnom poslu radim sa Microsoftovim partnerima u Hrvatskoj, Srbiji i Bosni, koji između ostalog su krenuli u smjeru IoT-a. Dakle, ja sam tehnička osoba, što znači da na tehničkoj razini surađujem s njima. Dakle, imam nekakvo, ajmo reći, svoje vlastito iskustvo rada sa 3G, 4G uređajima, što je Predrag spomenuo u nekom trenutku, tako da i s te strane mogu najčešće, vjerojatno kasnije, malo nešto reći. Ono čeg bi se ja dotakao je, spomenuli smo faze u kojoj IoT danas jest. I čuli smo da je potencijal ogroman. I mislim, i kolega Mark je pričao o velikim brojkama, milijardama, bilijunima dolara, kako već možemo reći. Ono što, ako to malo primijenimo na Hrvatsku, gdje smo isto tako čuli od nekog od mojih sugovornika da postoji jako veliko tržište u Hrvatskoj. Ja nisam baš tako siguran, barem ne u ovom trenutku, jer IoT rješenja danas su jako vezana uz industriju. Sad to je tema koju vjerojatno bi ti na nekom drugom skupu malo jače razložio. Koja je to industrija ostala u Hrvatskoj u kojoj možemo primijeniti IoT rješenja? Da. To je ono što je moje ovako jedno malo, ajmo reći, poluprovokativno pitanje. Nije da je nema, samo mislim da smo u tom segmentu još uvijek u fazi da korisnici, odnosno najveći potencijalni korisnici, još uvijek muku muče s ERP-ovima u poduzećima. Dakle, ERP-ovima, znači klasičnom osnovnom digitalizacijom da bismo mogli govoriti o IoT-u. Ne kažem da je nema, samo to je ono što moramo uzeti u obzir, jer ako pogledamo nešto gdje, vidjeli smo, spomenuo je Mark rješenje Dunavneta, oni većinom rade sa poljoprivrednim korisnicima. Mi nismo uspjeli u Hrvatskoj navodniti naša polja kako treba, razgovaramo o IoT-u. Dakle, ja bi tu bio, ne bi bio skeptičan, bi bio jako oprezan kad govorimo o ogromnim investicijama koje će doći sa strane tih industrija. Pa dobro, ali imamo turizam, onda ko stvoren za IoT-zaciju?
Pa Uštede, ako gledaš to malo sa strane bojleri. potencijalno novca, da, ali ja još nisam vidio jedno ozbiljnije rješenje u svijetu koje gađa tu granu, kažem, jer trenutna faza IoT-a je većinom vezana uz industrijsku proizvodnju. I tu su najveći novci trenutno. I kad gledate ove sve cifre koje se vode i kroz IDC i kroz svih ostalo, to su zapravo baš rješenja koja su, ajmo reći, verzija 2.0 nečega što smo mi do sada zvali machine to machine komunikacija. Mislim, danas je moderno govoriti o IoT-u i govoriti o jednom velikom novom trendu, ali kad gledate realno, mi smo jedan dobar dio ovih scenarija o kojima mi pričamo već rješavali, što sa SCADom, što sa PLC-om, što sa standardnom pričom, koja postoji, u Hrvatskoj postoji firme koje su izgradile bogatstvo na tome. Meni se sviđa ovaj tvoj, samo da te kratko prekinem, sviđa mi se ovaj tvoj određeni skepticizam koji si ubacio u priču i jedno od pitanja na koje sam sam mislio nadovezati, pa unaprijed nek se pripreme Alojz i Jerko, je primjeri testnih instalacija i na koji način će IoT zaista pomoći drugim firmama i krajnjim korisnicima. Sad ti nastavi sa svojim skepticizmom. Tako da, mislim, opet kažem, na temelju mog nekog iskustva ovih 10-ak većih firmi s kojima radim u regiji, većinom smo u fazi nekakvog prototipiziranja rješenja i ima ideje postoje. I druga bitna stvar koju ćemo se sigurno morati dotaknuti u drugom dijelu rasprave je, ok, nakon što podatak dođe do određenog mjesta, kad prođemo tu mrežu, šta onda s njim? Tako da ne bi sad trošio dodatno vrijeme, na to ćemo se vratiti. Dobro, ovo je bilo zanimljivo. Ja sam i inače mislio, ovo je sad zapravo dobar uvod, inače sam mislio pitati, sad nakon što smo svi pohvalili svoje firme, svoja rješenja, predstavili se, rekli divne općenite napomene kako će IoT biti nešto fenomenalno dobro. Ajmo malo na praktične stvari. Ja sam u uvodu rekao, a zaista to i mislim, da će IoT za većinu ljudi izvan ove dvorane izgledati kao magija. Za nas ovdje ne bi trebao izgledati kao magija jer smo ipak IT-evci, u to smo upućeni. A sad nam znači dajte primjere nekih testnih instalacija, operativne upotrebe IoT-a na vašim sistemima, a kasnije ili odmah se možete nadovezati po čemu je IoT prilika za hrvatske tvrtke, startupe i pojedince. Čime će to otvoriti mogućnosti za njih? Evo, Alojz, možeš ti. Može. Pa ja bih se možda nadovezao prvo na Tomislava, znači diskusiju vezano za industriju, što je rekao, i IoT tamo i Hrvatska nema industrije, što su sve fakti, možemo reći. I tu se slažem da kad govorimo o IoT-u i industriji, to nije nešto što je tu godinu, 2, 3, pa ni 10, znači to je nešto što postoji desetljećima na ovaj ili na onaj način. Znači ta machine to machine nekakva priča, implementacija. Tehnologije o kojima danas govorimo su tehnologije znači, koje daju mogućnost omasovljavanja IoT-a. Znači da se on raširi u jedan drugi spektar kompletan, bez obzira da li tu govorimo o turizmu, da li govorimo o zdravstvu, da li govorimo o asset managementu uređaja, da li govorimo o praćenju bilo čega što se može dobiti, znači da li govorimo o pametnim gradovima. Sve su to primjene koje su moguće, treba ih financijski opravdati, treba razumjeti znači što je tu ono što se kaže nice to have, a što je stvarno nešto što je nužno potrebno. I to je isto tako stvar koja će sigurno definirati prve slučajeve. Sa povećavanjem broja slučajeva izazovi su tu, slažem se i sa kolegom koji je govorio o baterijama, međutim treba staviti i baterije u drugu percepciju, znači ne govorimo o količini baterija za električne automobile, znači koji je koncept tamo baterije i koliko ih treba u odnosu na bateriju koju trebate za low power van mrežu, koja ponekad i sa onom baterijom od 1,5 volt može funkcionirati godinama kao takva. Znači nešto što je standardna, komercijalno dostupna baterija bilo gdje. U toj domeni primjene koje se događaju već svaki dan rastu, znači Silvio je govorio neke od primjera, ono što uočavamo kod nas u logistici, jako puno stvari, znači rješenja u logistici, jer ova tehnologija omogućava praćenje znači nivoa kontejnera gdje se nalazi, praćenje recimo potrošnje gume. Michelin je bio stavljen kao jedan od velikih korisnika. Oni su integrirali senzore u gume za one površinske rudnike, gdje imate gumu promjera 3 metra ili tu negdje i gdje je ta guma košta otprilike od 50.000 eura na više i nemate
odem u dućan i kupim novu gumu, nego ju trebate planirati, naručiti i jedan senzor koji prati koliko je potrošena, daje vam mogućnost predikcije, znači optimiranja vaših troška i mogućnost nezaustavljanja proizvodnje, znači da guma na vrijeme dođe, da se premontira, da nemate one izgubljene sate. Primjere koje smo nedavno gledali, znači što je napravljeno, mogućnost takozvanih digitalnih ne potpisa, nego digitalnih pečata za pojedine koji su za višestruko korištenje, znači gdje trebate pečatirati svoj transport, opet bez obzira da li se to radi o nekakvoj kutiji, paketu, kontejneru, bilo čemu. Vi u bilo kojem trenutku dobijete notifikaciju da li je netko otvorio taj paket. Znači nivo sigurnosti koji se diže, sve ono što se može dobiti. Ono što je potrebno naglasiti i kroz sam način rada ove mreže, znači ona nije samo nacionalna mreža, nego govorimo o globalnoj mreži, znači mogućnost roaminga je uključena u cijeloj priči i vi možete za rješenje koje vama, znači rješenje koje koristite u transportu, u logistici, može biti funkcionalno u svim zemljama gdje sama mreža postoji. To isto tako otvara prostor i za hrvatske tvrtke, znači koje se žele onda pozicionirati u tom segmentu rješenja, bez obzira da li to bila softverska rješenja, da li to bili razvoj pojedinih devajsa, vi niste ograničeni na hrvatsko tržište. Vi ste ograničeni, odnosno imate mogućnost adresiranja bilo kojeg tržišta gdje mreža postoji, jer taj uređaj na isti način radi. I dapače, Sigfox ga globalno marketira, znači promovira vas kao partnera koji je to napravio, vaše informacije su dostupne bilo gdje, znači što možete ponuditi i kako to funkcionira. Možete se uključivati u konkretne projekte. U Hrvatskoj stvari koje su već krenule su u domeni smart meteringa, gdje imamo par projekata, znači koji se događaju pilota u domeni, znači praćenja brodova, znači pilotiranja oko toga. Imamo par projekata, znači u poljoprivredi, znači pilotiranje, tako da prva iskustva se događaju, znači na proljeće očekujemo i kroz našu veliku konferenciju zasebnu koju ćemo raditi puno više toga, predstaviti i promovirati u Hrvatskoj što će biti moguće, jer će tada biti i kompletna Hrvatska pokrivena što se tiče mreže. Ok, hvala ti. Jerko, pretpostavljam da ti želiš sigurno dati neki protuodgovor. Testne instalacije, da podsjetim, pitanje se odnosilo na dosadašnje testne instalacije i implementacije i gdje je tu prilika za hrvatske firme i startupe. Da, mogu, apsolutno. A i roaming. Možeš pomenuti na roaming kad je Alojzi rekao da njihova mreža omogućava roaming. Super. Naša još ne omogućava roaming, ali uskoro hoće. Dobro. Ali da se vratim na prilike unutar Hrvatske, ne bi se složio sa mojim kolegom tu koji kaže da nema baš prilika u Hrvatskoj, obzirom da mi nemamo nikakvu industriju. Jedan od najvećih pokretača IoT-a će biti pametni gradovi. I prema nekim istraživanjima u svijetu pametni gradovi će koristiti jedno 25 do 30% svih IoT rješenja u svim industrijama. Naši gradovi su tu, na pragu da postanu pametni gradovi. Danas imamo nekih 10-ak gradova koji više manje eksperimentiraju sa nekim uslugama tipa pametan parking, waste management sustavi, pametna rasvjeta i slično. I svi preduvjeti postoje da oni sutradan zaista postanu pametni gradovi poput Barcelone, Kopenhagena i drugih. Vidjeli ste svi, nedavno je bilo po novinama i dodjela nagrada za najbolje gradove, između kojih se pisalo i o Barceloni, kako je Barcelona zaposlila preko 1500 različitih kompanija koji su implementirali razna smart city rješenja i u tom procesu su čak zaposlili 45,000 novih zaposlenika, otvorili su nova radna mjesta.
Dobro, ali vjerojatno je bilo i otkaza u nekim Ajde, viškovima. poslije ćemo na otkaze, ajmo sad na zapošljavanje. Ne, ono što sam htio reći je da... Ali, pardon, nije mi baš jasno kako su otvorili. Htio bi malo nekakve konkretnije primjere. 45.000 radnih mjesta je jako puno. Da, Šta ti ljudi radi? apsolutno. Gdje su Dakle, zaposleni? vi imate senzoriku koju trebate postaviti na parkirna mjesta. Trebate staviti air quality čipove po gradovima. Trebate staviti senzoriku na sva svjetla i na pametne semafore i slično. Netko to sve treba odraditi. Netko to treba odraditi, implementirati, kasnije održavati. Tako da kroz cijeli taj proces modernizacije jako puno firmi je radilo na implementaciji tih rješenja i kroz te aktivnosti se stvorila nova radna mjesta. Ja zaista mislim da će gradovi biti glavni katalizator najvećih IoT projekata u Hrvatskoj u narednih 3 do 4 godine. Politička volja postoji, ministarstva su donijela sve potrebne strategije i zakone da se može povući neka lova iz EU fondova. Gradonačelnici, ja mislim, jako dobro shvaćaju šta znači transformacija u pametne gradove, što to znači za lokalnu ekonomiju. EU fondovi su tu, dakle samo treba početi raspisivati te projekte i treba ih početi implementirati po gradovima. Dobro. Tomislave, jesu te razuvjerili ili si? Ili... Znaš šta, ja sam u Microsoftu 10 godina službeno zaposlen. Ja 10 godina slušam priču o pametnim gradovima, što od strane naših internih ljudi koji dolaze i pričaju o toj Barceloni. To valjda, ja mislim, nekad stvarno imam dojam da je Barcelona jedini pametni grad u svijetu. Da, Barcelona se jako često spominje, ja to čak imam ovdje među ovim zabilješkama, kaže da oni uštede, to je možda trebalo biti pod pitanje za Erka, da uštede $50 milijuna. 50 milijuna dolara, a zaposlili su 45.000 ljudi. Ajmo samo sekundu, slažem, ja se stvarno mogu složiti s kolegom, pametni gradovi u tom, ajmo reći, nekakvom idejnom smislu jesu potencijal, međutim, pitanje je gdje će biti potrebne sve investicije kako bi se IoT priča tu primijenila. Mi moramo biti svjesni da većina toplana koje mi imamo u tim našim budućim pametnim gradovima nije u stanju komunicirati apsolutno s ničim danas, izuzev možda nešto PLC-a. Dakle, ako ćemo ići raditi optimizaciju toplinske energije, mi ćemo morati vrlo vjerojatno ući u proces mijenjanja toplana. I onda je pitanje gdje je tu velika većina novca, je li ona stvarno za IoT, znači za IT tvrtke koje će se baviti IoT rješenjima, ili će pak biti potrebno napraviti nekakvu višegodišnju investiciju u kompletnu promjenu sustava unutar gradova. Jer to je ono, mislim, ja sam poprilično siguran da svi mi koji ovdje sjedimo možemo nabrojati hrpu ideja što bismo mi napravili. Samo u dobrom broju situacija bi nam stara tehnologija koja ima jako puno po našim gradovima mogla tu predstavljati jednu barijeru. Tako da ne kažem da nije potencijal, jest, ali... Infrastruktura i Gle, ali Aron, te toplane su u stanju normalno funkcionirati narednih 30 godina. Zašto bi ti kao gradonačelnik, recimo, ajde, neću uzeti Zagreba, ali ajmo reći jednog Slavonskog Broda od svojih 60.000 stanovnika išao sad u proceduru mijenjanja nečega što bez problema može raditi 30 godina? Pa dobro, infrastruktura kao što smo vidjeli ne može baš. Uvijek negdje nešto procuri pa se... Da, dobro. Uzeo si dobar primjer. Ako mogu samo malo, par komentara, ako možemo možda se malo probati izdići iz ove, neću reći prizemne, ali to su stvari koje možda za naše društvo jesu važne, a možda nisu u prvom ruku presudne, jer kad gledamo IoT i primjene IoT-a, ok, slažem se, nemamo puno industrije, imamo potencijala u gradovima i tako dalje, ali ja bih više otvorio jednu drugu dimenziju priče. Što IoT za Hrvatsku može biti osim samog pametnog rada, implementacije i tako dalje. Spominjali ste start-upove, spominjali ste radna mjesta. Evo, Mario je spomenuo naše ljude koji rade na Dallasu. Ok, neće biti tu, ima u svijetu, na projektu u Americi u Dallasu. Znači, možda mi imamo kao Hrvatska potencijala, imamo tu profesor, imamo kvalitetne sveučilišta i tako dalje, možda imamo potencijala biti nešto sasvim drugo od same primjene ovdje, jer sasvim sigurno će kad tad smart metering zaživjeti,
kad tad će i onda prepoznat možda i naši gradonačelnici prednosti kad vide da su naši stručnjaci negdje vani napravili nešto pametno, pa će možda otvoriti tu priču i oni se sami izdignuti iz nekih uskih interesa i tako dalje. Znači možda trebamo sagledati stvari malo iz te globalne perspektive, vidjeti što mi tu u Hrvatskoj sa ovim, ajmo reći, limitiranim potencijalima, jer nas je 4 milijuna, ali svejedno možda možemo napraviti neke iskorake koji su sasvim neočekivani iz te perspektive. Evo, Rimac je jedan dokaz toga. Jel? Mislim, taj dio priče možda zanemarujemo u toj mjeri, nego se fokusiramo koji će grad sad prije nešto pustiti ili neće. Ja bi rado i da tako čujemo dalje. više konkretnih takvih primjera. Pa mislim, evo, primjer je naša kompanija koja ima 1400 ljudi u razvoju samo. I u principu konkuriramo na svjetskom tržištu, ako idemo tako gledati. Ne samo u IoT-u, ne kažem da IoT je manji broj, jel? Ali tu potencijal postoji. Ja znam za primjere gdje IoT se koristi za praćenje brodova, bilo jahti u regatama, to sam čuo i u neformalnim razgovorima. Pretpostavljam da su kolege koji se time bave u publici, ako žele nešto reći o svojim iskustvima, neka se slobodno jave pa ćemo im dobaciti mikrofon. Evo, ali profesor Struk je htio nešto reći. Ako bi mogu dodati, znači pitanje je gdje je IoT tu. Definitivno mjerenja razna, recimo poput potrošnje plina, to nešto živi. Je li tako? To možda i neki od vas imaju, neki nemaju sreće da imaju pristup tome ili tako, ali to možda nije nevidljivo. Dosta tih stvari ima koje se ne vidi, znači potencijala ima. Recimo, koji su to problemi? Industrijski internet stvari je definitivno nešto što je jako potencirano zato što on donosi veliku dobit i fiksna su ulaganja. Čovjek koji ulaže u svoju industriju zna i koja su njegova očekivanja, povećati produktivnost, povećati ekonomičnost, smanjiti otpad i sve ostale elementi samo su poprilično jasni kada se govori o tome. Znači, ja bih to podijelio na dva dijela. Imamo nešto što je takav privatni interes, a imamo nešto poput pametnih gradova što je javni interes i što sve nas zanima. Ono što mi očekujemo kod spomenute digitalne transformacije, ne očekujemo da evo ti pruži nešto što će biti zamjena ručnog pisanja računa elektronski, nego očekujemo da ćemo dobiti preko pametnog grada upravo to što je predviđanje, znači da dobijemo novu uslugu, jer svima bi nam bilo puno lakše da ne gubimo vrijeme tražeći parking, nego da znamo gdje je parking, poput Barcelone. Normalno da to traži investiciju. To vam je kao što kad gledamo kod mreže, zašto svi nemamo optički internet kod kuće. Jer nam je problem posljednje milje, klasičan problem. Slično je i ovdje. Neko mora realizirati, mora uložiti u senzore, mora uložiti u svu tu infrastrukturu. Znači, to su nekakvi problemi. A imamo još dalje, evo tu je kolega iz Ericssona, imali smo i neki projekata sa afera sa Ericssonom koji se tiče medicine. Medicina je isto jedno jako veliko područje koje vjerujem da će nas možda nas ne brine sada, možda će nas brinuti u budućnosti, znači gdje imamo mjesta i potrebe da to stavimo u cloud i da se osjećamo dobro, da dobijemo neku novu uslugu koju trenutno ne možemo dobiti, a olakšat će nam život. Dobro. Želi se neko nadovezati ili da pređemo?